Ja bih za kraj još nadodao samo da iako nas vlada uvjerava da je to prema preporukama OECD-a, to dakle nije točno. A još je zanimljivost da su se u ovom slučaju našli na istoj strani, naravno osim oporbe, i udruženje dakle i mirovinskih fondova, ali i udruga članova obveznih mirovinskih fondova. Dakle, zapravo kompletna javnost je protiv ovakvih izmjena zakona, ali nažalost vladajući i dalje od toga ne.